Hvaljen Isusi Marija, dragi mladi Požeške biskupije. S mnogima smo se vidjeli ove godine na susretu katoličke mladeži u Vukovaru. Mnogi su od vas bili prisutni na našem biskupijskom križnom putu mladih i vidjeli ste kako je bilo lijepo. Imate još jednu priliku ove godine da se svi zajedno vidimo u Požegi 23. i 24. rujna na našem trećem biskupijskom kongresu. Mladi su za vas pripremili divnu jednu večer mladih koji je vrhunac euharistijsko cjelonoćno klanjanje. A moramo istaknuti po prvi puta u povijesti naše biskupije da mladi za sve vas pripremaju slavljenički koncert pod nazivom Otvorite vrata Kristu na katedralnom trgu u 22 sata. Čeka nas puno slavljenja, puno glazbe, puno druženja i pjesme. Znate kako Luka piše u Evanđelju da su apostoli ostavili sve i da su pošli za Kristom. Ostavite i vi sve, pođite i vi za Kristom, otvorite širom vrata Kristu kako je govorio Ivan Pavao II. I vidimo se u Požegi koncem rujna. Ako se još niste prijavili u naš biskupijski zbor mladih, a volite i znate pjevat, prijave vam traju još nekoliko dana. Svi koji niste iz Požege, nemate razloga za brigu. Moći ćete prespavati u Požegi, ali zbog organizacije najprije se javite svome župniku. Se čuje jedan mikrofon, blizu, daleko, ne stajem na auto. Vidimo se u Požegi, mali se vas pripremili večer, 23. rujna. Dobrodošli u Požegu, vidimo se na kongresu, ne smijem se micati, to sam zaboravio. Svi vi koji niste iz Požege, samo malo. Hvaljen Isusi Marija, dragi mladi Požeške biskupije. S mnogima smo se od vas vidjeli. Treba s početka. Ostavite i vi sve. Pođite i vi za Kristom. Zvono. Da spomenem Dživiša. Ako niste znali, sve tu misu. Prvi tajnik Ivana Pavla II. Biće i papa. Kriptije. Tajnik Ivana Pavla II. Koji biste se... užas. Ali iza ga treba spominjati. E, ja ti ono mislim, to je jednostavno, znaš.